Lijep vam pozdrav poštovani gledatelji na početku Impulsa razvoja. Od 6. do 8. listopada imali ste već prilike čuti tu informaciju. U programu Osječke televizije održava se peto izdanje Hedonista. Došli smo na lice mjesta događaja, kako bi se to reklo, saznati više informacija koje ćemo vam donijeti, evo dakle tjedan dana uoči petoga Hedonista. I ono što mi je prošlo kroz glavu je to da smo na istom ovom mjestu prije 4 godine smislili Mislavom razgovarali o ovoj manifestaciji. Mislave, dobar dan i dobro nam došao. Dobar dan, pozdrav svim gledateljima. Sjećam se točno da sam tad pitala tko je zaslužan za originalno ime Hedonist, koje doista najbolje opisuje ono što istok Hrvatske nudi kada je u pitanju turizam. Zaživio je Hedonist u svom punom obimu, rekli bismo, manifestacija. Ima ih jako puno na području Osječko-baranjske županije, ali čini mi se ovo kao jedna od omiljenih. Je, da. Sami smo to smislili u toj drami pred dane hrvatskog turizma. Zašto kažem drami? Jer smo htjeli napraviti program i ostaviti nešto iza tih dana hrvatskog turizma, da ostane i građanima Osijeka i naše županije, ali naravno i svim posjetiteljima. I kod velikih stvari uvijek, naravno kako vrijeme odmiče, sve je veća panika, to je sasvim normalno, svi koji organiziraju nešto znaju kako to izgleda. Nedostajalo je ime i u jednom trenutku se to dogodilo, kako se to obično i dogodi, tako da čim smo došli do njega, znali smo to je to. Znali smo da je to nešto više od samog događanja i na svu sreću, evo ovih 4 godine, postala je brand platforma i jedan sustav iz kojeg mi crpimo sve vrijednosti, vođeni upravo time da hedonizam nije samo uživanje u jelu i piću, iako su to možda prve asocijacije i o našem prostoru, nego je uživanje u svim segmentima života, od kulture, sporta, rekreacije, prirode. I to je smjer u kojem smo krenuli, u kojem idemo, a hedonist nas prati, raste i očigledno na svu sreću ostaje. Da, malo se selio ovih proteklih godina jer je tvrđa bila obnavljana. Ove godine vraća se u tvrđu i čini se da je tvrđa u stvari nekako i najbolje moguće mjesto za ovu manifestaciju. Definitivno. Radovi u tvrđi koji su na svu sreću gotovi, pandemija, svašta je bilo u ovim izdanjima Hedonista. Sad se vraćamo na početak, na jubilarna je peta godina i takva manifestacija, jednostavno kulisa barokne tvrđe je prirodna, sve ono drugo je bilo alternativa da bi hedonist opstao, a sad se vraćamo tamo gdje je i mjesto i veselimo se jer nikad u većem obujmu nećemo obuhvatiti tvrđu. Tisuće i tisuće ljudi doslovno svaki put su uživale u programu koji hedonist nudi. Kakva je situacija ove godine? Ajmo se možda za početak zadržati na ovim lokacijama, gdje će se sve potvrđi raširiti hedonist. Imamo 12 pozicija ove godine. Evo, s obzirom da smo ovdje na Trgu Svetog Trojstva, krenimo sa nekima najvažnijim. Za dobro jutro, Labos, laboratorij slavonskih žestica, znači u arkadama će biti smješteni naši proizvođači ne samo rakije, nego i prvi hrvatski proizvođač viskija, naravno sve popularniji džin, ali i planinkovac, jedno ovako specifično piće. Kao što sad čujemo glazbu u glazbenoj školi, tako će i ona svirati tih dana. Naravno, bit će osvjetljene i kuće svjetla. Prošle godine smo krenuli s konceptom, svjetlost je uvijek bila zastupljena na hedonistu i prije na našim manifestacijama. Prošle godine, kad smo osvjetlili Europsku aveniju, krenuli smo sa kućama svjetla kao da osvjetlimo institucije koje su važne i za kulturu i za obrazovanje. To ćemo nastaviti i ove godine. Zatim imamo vinograd koji će biti ispred crkve Svetog Mihovila. Znači, po prvi put otvaramo živu tu lokaciju koja je sad sasvim zasjela u drugačijem ruhu. Tamo će biti vinari iz Slavonije i Hrvatskog Podunavlja. Iza u dvorištu Prehrambeno-tehnološkog fakulteta imamo već kultnu osječku Indasofu sa svojim urbanim plesnim džirom, te imat ćemo dječju radionicu odmah pored, tako da dok su roditelji na plesnom podiju, djeca mogu uživati u kreativnim radionicama. U dvorištu matematičke gimnazije imat ćemo esek i raonicu. U principu isto jedan kulturni sadržaj, atelje osječkih priča, gdje će udruga Likar se igrati i sa legaizmima i esakerizmima, ali naravno sa likovnim
određenim radionicama. Neće se niko sekirati tamo? Neće. Samo e-sekir. Pa to je sad, da, mala igra riječi, da se ljudi što manje sekiraju, a što više e-sekiraju. Imaćemo i art livadu, udruga Reart, i slamanje i druženje uz dekice, uz domaće pivo, vegetarijansku hranu i nastupe izvođača. Znači, to će biti jedan ulaz u tvrđu, koji će zapravo biti 4 službena. Dolazimo, vraćamo se opet na Trg Svetog Trojstva, na križanju Franjevački i Bozendorf će biti street food i bircus. U street foodu, osim što ćemo ove godine imati bogatiju hranu, znači po prvi puta ćemo imati onaj miks koji smo uvijek i htjeli, znači od hamburgera i svega urbanog do onog što ljudi koji dođu očekuju i misle da mi jesmo, a to su kulen, fish, šarana, rašljama, perkelti od divljači, grahu, čupu, znači taj jedan spoj ruralnog i urbanog. Također imat ćemo i cooking show radionicu u suradnji sa ugostiteljskom turističkom školom. Bircus, najbolji proizvođači piva iz Slavonije i Baranje, te na Trgu Vatroslava Losinskog head-on quiz sa Dejanom Kotigom, koji je u 5 sati došao do limita od 50 ekipa, znači sigurno bi bilo i više. 250 ljudi će uživati u kvizu kojeg sastavlja naš najpoznatiji lovac iz Potjere, koji vjerujemo i najveći hedonist među njima. Na takvom je glasu. Da, na takvom je glasu. Imaćemo u dvorištu ekonomske škole i Čardu Baranju, gdje ćemo prikazati onako stari bircuz sa svim svojim kulisama i osjećajima koje on nudi, od hrane koja se ne može jesti u restoranima, špricela, malih vinskih čaša, sode, vode i naravno tamburaša, buša, gajdaša i sve ono što Baranje je. I za kraj, ako sam dobro sve nisam, naravno ostavit ćemo nešto drugo za kraj, imat ćemo i dernek prostor koji se proširio ove godine ispred Slavonske kuće. Tamburaški sastav Ravnica slavi 30 godina i tamo će biti isto Jelena Živoj vatri i veselje kako priliči opisu derneka. Iza nas u dvorištu rektorata 5. sajam gramofonskih ploča i osječki glazbopol, gdje će se opet predstaviti mnogim osječanima dragi bendovi iz prošlosti, i dobili su nekako i tu centralnu poziciju blizu da bi baš naglasili to koliko je Osijek imao raznolikih bendova i koliko je i bio i je i još uvijek je urbana sredina. A da spomenemo i izvođače koje nisam spomenuo. Na Vinogradu će nastupiti Popa Sanović, zatim Morenosi i Electric Corn, dok će glavna pozornica biti ovdje na uglu Franjevačke, i čekaju nas u petak Darko Rundek i ekipa, Song Killersi, u subotu Vojko V, Nashville Funk i glazbenici. Nazvat ćemo ih A glazba. Okay. Glazba. Iz godine u godinu hedonist ima tu jednu nit koja je, recimo to tako, kralježnica događaja, a onda se trudite oko toga, i to je ono nešto što je prepoznatljivo, a onda se trudite oko toga slagati sadržaje koji su opet slični, ali i drukčiji od onoga što smo imali prethodnih godina prilike doživjeti na hedonistu. Koliko je sve to skupa teško i zahtjevno imati nešto što je slično, a opet je potpuno drugačije? Je, da, prošle godine je to bila kraljevina i bili smo svi kraljevi i kraljice, i vinograd nije bio samim time vinograd, nego kraljevina. A ove godine nam je tema zeleni i mladi, zato imamo puno radionica za djecu i za mlade na nekoliko mjesta, točnije na 3 mjesta, a zeleno, cilj nam je smanjiti količinu plastike i svjesni smo koliko je to izazovno i koliko će tu, to neće doći odjednom, ali evo, po prvi puta ćemo imati čaše za ugostiteljstvo, odnosno za pivo sa logom hedonista, koje će se naravno moći prati, koje će isto ići na kauciju, kao što to već radimo sa vinskim čašama, znači nastojimo smanjiti plastiku na što je moguće manje, i to je smjer u kojem ćemo svakako ići, i to je sasvim prirodno da u tome hedonisti bude među prvima u Slavoniji i Baranji. A kralježnica samog događanja će uvijek biti
najbolje od Slavonije i Baranje, upravo svim tim segmentima enogastrokultura i svim našim partnerima koji rade svoje manifestacije i onda drage volje dođu ih prikazati opet, kao što je Udruga Breza, Džola, Reart. I to je model koji mislimo da je najbolji, znači da posjetitelj koji dođe ovdje želi rakiju domaću slavonsku, želi domaće kraft pivo, želi domaća slavonska i baranjska jela, želi urbanu ponudu, želi džez, želi rock, želi tamburicu, sve ima na jedno mjesto, sve ima svoju zonu i nitko ne može reći nije bilo nešto za mene. Bilo je za svakoga, od najmlađeg do najstarijih, i to je upravo cilj i zato mislim da hedonist i da su to prepoznali što veći broj sponzora koji se pojavljuje sad, je zaista manifestacija koja u Osijeku ima cilj postati ono nešto najbolje. Da, rekli bismo u stvari, netko ko je već bio na hedonistu imaće što novoga doživjeti, a netko ko nije do sad bio neće imati osjećaj da je nešto propustio. Je, uvijek gledamo da bude nešto novo, nešto drugačije i to sami time pokazuje broj posjetitelja. Prošle godine je bio sigurno od 20 do 25 tisuća kad smo bili opet prinudno u parkovima u totalno drugačijem ambijentu i taj hedonist je pokazao da koliko je lokacija važna, toliko je sadržaj još važniji. Time smo se vodili i sad sigurno će biti kulise fantastične jer parkove u svjetlosti je teško obojati, tako da sve o svemu možemo zaključiti da nas očekujemo rekordni hedonist. Vrijeme neka bude kao danas, koliko vidimo prognoza je stabilna, neka tako i ostane i mislim da peti hedonist obara rekord. Idemo se malo još sad vratiti unatrag na vizuale, općenito manifestacije i događaja koje organizira turistička zajednica Osječko-baranjske županije, pa samim tim i hedonista, nešto što je također postalo vrlo prepoznatljivo, što spaja te žive boje koje ne možemo ne vidjeti, a opet donosi one najznačajnije, rekli bismo, dijelove naše županije unutar svega toga. E, kako je bilo izazovno sa imenom, tako je bilo izazovno i sa vizualom hedonista. Htjeli smo prikazati svo bogatstvo Slavonije i Baranje, a to je, nije to jednostavno zvuči, ali treba to izvesti da onako upadne na prvu. Kad smo vidjeli taj prijedlog koji su isto izradili osječki dizajneri, znači tvrtka Simbol, Marko Jovanovac i Ante Vekić, znali smo da je to. Jer čim tu ima i skate, i mljevna paprika, i kulen, i vino, i grože, i knjiferov meandar, to je to i to je otvorilo totalno novu perspektivu koju smo nastavili dalje po terenu. Prvo smo našim lokalnim turističkim zajednicama ponudili da ćemo napraviti vizual za njihov prostor koji su neki objeručke prihvatili, kao na primjer Đakovo, Baranja, koji komuniciraju dan danas sa tim našim šarenilom. A onda smo rekli idemo u rebrandiranje najvažnijih manifestacija, znači koje su to manifestacije koje vi želite promijeniti komuniciranje i tu smo krenuli u dobrom smjeru i to se sve više i više koristi. Mi dan danas svake godine određeni broj manifestacija mijenjamo vizual. Tako da postavimo po tome prepoznatljivi. U naših suvenira, da ne spominjem šarenu torbu za koju dosta njih priželjkuje, ali koje nikako da napravimo u nekim većim količinama. Međutim, to je upravo najbolji pokazatelj da ta percepcija tog šarenila i bogatstva koje mi jesmo i kojeg trebamo biti svjesni i što smo mi sami više svjesni, lakše ćemo to naravno moći prezentirati i posjetiteljima. Da, i za sam kraj jedan dio programa koji nismo spomenuli, ali sada ćemo. Kaže se uvijek da nakon dobre fešte i uživanja treba očistiti organizam. Ima li boljeg načina za to u Osijeku i okolici nego bicikliranje? Tako je. Posljednji dan smo ostavili za kraj. Još ko se želi malo začiniti s hranom, tu će biti gezijada, ali opet to je antifišijada, tako da ima, savršeno se uklopa u hedonist, ali u nedjelju do podne, u 10 sati, Febire će se održati iz tvrđe po prvi puta, na način da će naravno, kako već ide iz smjerova, od Belišća, Belog Manastira i Našica, dolaziti biciklisti i raditi jedan drugačiji krug nego prije, ali zapravo
na istu tematiku razvoja sporta i rekreacije. I to će biti pravi detoks ko ostane petak i subotu u noć, do kad ćemo biti ovdje na sadržajima do 2 sata, fino stigne se i naspavat, odmorit i sve kalorije koje i dobro raspoloženje nastaviti samo u prirodi. Tako da Febire po prvi puta isto dio hedonista i tome se jako veselimo, jer u tom uživanju u životu, ko ne uživa u rekreaciji, svako bi trebao početi uživati u rekreaciji. Definitivno. Što kažu iznajmljivači, kakva je situacija? Ima li slobodnih kreveta za taj vikend? Opsadna. Na svu sreću svim glazbenicima smo osigurali smještaj na vrijeme, ali uvijek kod ovakvih manifestacija, ne samo hedonista, nego i, na primjer, sad je prošli vikend bio Vinski Bor maraton, vrlo je teško naći smještaj i to je najveći plus manifestacija kao pokretača razvoja, ne samo u popunjavanju smještaja, nego u prilici da netko po prvi puta dođe, upozna, vidi određeni kraj i onda mu se vraća. Znači, bez manifestacije nema tog okidača, a najbolji primjeri su upravo ovi koji sam sad ispomenuo. Da, a svi koji su jednom došli vraćaju se to uvijek. Kažu, Mislave, hvala lijepa na razgovoru. Hvala vama. Pričali smo dakle u proteklih 15 minuta o hedonistu, onima kojima ne bude dovoljno to, a vjerujemo da će takvih biti jako puno, koji se zaljube u sve ono što nudi Osječko-baranjska županija. Nudimo nastavak užitka na prostoru Baranje i to kroz mjesec baranjske kuhinje. Mjesec baranjske kuhinje započeo je ovoga vikenda, održane su već 2 radionice, a mi ćemo iskoristiti ovu priliku pa ćemo najaviti sve ono što u stvari slijedi. Razgovaramo sa direktoricom turističke zajednice općine Bilje. Što ste sve pripremili u suradnji sa kolegama iz turističkih zajednica Draža i turističke zajednice Baranje? Tako, ovo je neformalno udruženje 3 turističkih zajednica, turističke zajednice Baranje, Draža i naše turističke zajednice općine Bilje Kopački Rit. Evo, započeo je mjesec baranjske kuhinje. To je jedan značajan projekt kojeg razvijamo tijekom čitave godine, jer nije samo riječ o mjesecu baranjske kuhinje, nego razvoju destinacije Baranje, podizanju kvalitete Baranje upravo kroz gastronomsku ponudu naše prekrasne regije Baranje. I evo, odradili smo upravo 2 radionice, sjajno je prošlo, a cijeli naglasak na radionicama je zapravo prezentacija starinskih tradicionalnih jela u Baranji. Kada govorimo o gastronomskoj ponudi, ona je u stvari nekako pri vrhu onoga zbog čega turisti i dolaze ovdje kod nas, uz sve one naravno prirodne ljepote. Vjerujem da ste u stvari na slatkim mukama kada treba organizirati mjesec baranjske kuhinje. Pa ne mogu reći da smo na slatkim mukama, zaista je to jedan lijep projekt koji nas ispunjava, zato što je zapravo osmišljen da obilazimo domaćinstva seoska u čitavoj Baranji i istražujemo koja su to zaboravljena jela i koja bi htjeli ponovo naučiti naše sudionike radionica, kako izgledaju, kako se pripremaju, koja je njihova sadržaj biti ili tajni sastavci koji ih čine onako posebnima u našoj Baranji. Tako sad za sljedeći vikend već planiramo i sljedeću radionicu, to je upravo u Kopačevu, perkl od soma. Tko nije probao, tko ne zna raditi, ima priliku naučiti kako se radi perkl od soma, ali tu su recimo i neka neobična jela poput tijesta od sira, turoš testa, na mađarskom je na starom mađarsko jelo, a nakon toga nastavljamo u drugačijem tonu, naime u Topolju, to bi voljela naglasiti, da imamo jedno zanimljivo jelo koje je zaboravljeno staro, a zove se, i sad mi je drago da mogu izgovoriti ovu riječ, a to su glupani trganci. Nećemo otkriti tajnu tog jela, za šta znači glupan, nego će posjetitelji moći doći vidjeti o čemu je riječ. I uz to naravno imamo i naš tradicionalni čobanac u Čemincu koji će se kuhati, a za kraj ćemo zakružiti cijelu priču sa, ja volim reći, kraljevskom teletinom ispod peke, koja će se upravo odvijati na ovom prekrasnom imanju u Vardarcu, biseru Baranje, gdje će posjetitelji otkriti i tajne, ili ako već ne znaju detalje kako se kuha, priprema samo jelo, to će otkriti i naša šefica Kristina Perković. Voljela bih reći da u sve šefove koji će sudjelovati u ovoj prekrasnoj manifestaciji, to jest događanju tijekom cijelog mjeseca, drago mi je da mogu reći da imamo jednu ženskog šefa, a to je naša Kristina. Svi oni koji žele sudjelovati ili
u jednoj ili možda u svim radionicama, kako se trebaju prijaviti, jer trebaju se prijaviti. Tako je, prijave su obavezne, mogu se prijaviti putem Facebook stranice Turističke zajednice općine Bilje, postoji Google obrazac na koji se mogu prijaviti ili mogu poslati svoj upit i prijavu na mjesec baranjske kuhinje @gmail.com, znači email adresu, poslati upit i na našu stranicu, na našu adresu od Turističke zajednice općine Bilje, gdje ćemo ih svakako uključiti u radionicu. Je li broj ograničen? Broj je ograničen, tako da idemo po principu najbrži prst. Uh-huh. Znači, zaista ono, pratite zbivanja ovaj mjesec i pokušajte se što prije prijaviti na radionice jer će se brzo popuniti. Ko što su se i ove današnje, jučerašnje popunile, tako će se i naredne, u narednim danima popunjavati, tako da najbrži prst nekad funkcionira. Okviran nekakav broj po radionici, koliko ljudi je optimalno u stvari za sudjelovanje? Tako je, optimalno između 30 do 35 osoba, mm-hmm. tako da ipak moramo ograničiti broj jer tu je riječ o šefovima koji ne mogu voditi veće skupine, znači broj je ograničen do 35 osoba. I svi oni gastroljubitelji, pozivamo ih da se priključe i da nauče pripremu novog jela ili, kažem, ponavljači koji žele ponoviti kako se kuha čobanac ili perkaltu coma, neka se prijave. Da, i svakako oni koji dolaze izvan našeg grada, izvan naše županije, neka se ujedno pobrinu da na vrijeme rezerviraju smještaj jer vjerujemo da će biti gusto. Tako je, biti će gusto. Tu su i brojne manifestacije koje se odvijaju na području Osijeka. Kapaciteti se popunjeni, već cijeli mjesec rujan su popunjeni zbog prijašnjih manifestacija, tako da i to se treba pobrinuti da se što prije rezerviraju smještaj i da se ljudi koji su zainteresirani za ovo događanje negdje i udomaće. Da, jer jesen je u stvari udarna na ovom našem području, ono što je na moru, rekli bismo srpanj i kolovoz, onda se nadamo dobar dio tih ljudi seli ovdje kod nas na kontinent. Hvala lijepa na ovim informacijama i naravno želimo puno uspjeha mjesecu baranjske kuhinje. Hvala vama. I kao što je naša prethodna sugovornica spomenula, kao šećer na kraju manifestacije mjeseca baranjske kuhinje, svi oni zainteresirani koji se na vrijeme prijave, doći će ovdje na ovo imanje Biser Baranja. Mi ćemo sa Kristinom Perković popričati. Ajmo krenuti općenito u stvari malo o toj baranjskoj kuhinji. Što je to tako fino u toj baranjskoj kuhinji da je ona, rekli bismo, jedan od glavnih mamaca turista kada dolaze ovamo? Dobar dan prije svega. Da, je, definitivno je mamac. Naša baranjska kuhinja je jedna duga tradicija koju ljudi su prepoznali u svemu, koju ovdje domaći čuvaju. Pa tako evo i mi smo, pošto smo novi, priključili se isto starim običajima i da držimo tu staru baranjsku kuhinju koja stvarno ima svojih čari i nekih detalja po kojima je poznata. Da, kada kažemo baranjska kuhinja, vjerojatno ljudima koji nisu iz ovoga kraja prvo padaju na pamet fiš, čobanac, eventualno kulen i kobasice, međutim puno je toga u stvari još uz ovo nabrajano. Tako je, ima znači fiš, čobanac, teletina ispod peke, žablji krakovi, perkelto od soma, ima stvarno puno, poznati smo i po tom tijestu što stare bake prave, tako da stvarno ima jako puno proizvoda. Puno je jela koje će se moći prezentirati i kroz iduće godine, jer ovo je, reći ćemo, tek drugi mjesec baranjske kuhinje, zbog čega ste se vi odlučili upravo za teletinu? Pa u biti, htjela sam nešto staro, čobanac i ovo sve što su drugi uzeli, morali smo uzeti nešto staro, a mislim da je ipak teletina ispod peke kraljevski dio pripreme i kraljevski dio Baranje. Kada kažemo teletina i još ispod peke, zvuči vrlo fino. Ima li neka tajna i nekakav dodatak poseban koji ćete vi utkati u pripremanje ovoga jela? Naravno da ima, ali o tome na radionici. Koliko je za vas nekakav optimalan broj ljudi, jer pretpostavljamo da oni koji dođu sami, kada kažemo radionica, dakle dolaze ljudi koji žele i naučiti nešto, a ne samo dobro pojesti. Koliko ljudi je za vas optimalno da možete i koncentrirati se naravno na kuhanje, ali i na njihova pitanja? Pa u biti, pošto je turistička zajednica odlučila da će to biti do 35 ljudi, mislim da je to
taman onako broj, da preko toga bi sve bilo previše, s obzirom da se sve te ljude treba uključiti u samu pripremu toga jela i u biti to jelo će onda biti napravljeno od nas 36 koji ćemo onda raditi. Oni će biti uključeni baš od početka do kraja, od rezanja, pripreme, začina i svega. I onda će saznat tajni sastojak. I neće znači imati samo papir i olovku u ruci? Neće. Znači sudjelovat će i u rezanju i u samoj pripremi, jer mislim da ipak kroz to se najbolje nauči. Da, kaže ona stara latinska izreka da bez teorije, bez prakse teorija ne vrijedi ništa. Ajmo se malo osvrnuti, evo spominjali smo i sa direktoricom Majić situaciju, onu jesensku u ovom našem kraju kada su turisti u pitanju. Kako ste vi zadovoljni? Pa zadovoljni smo, s obzirom da smo mi tek ove godine pokrenili sam turizam ovdje u Baranji. Popunjenost nam je dobra, tako da zadovoljni smo s ovom godinom odlično. Vikend kada će se događati ovdje kod vas kuhanje, imate li slobodnih mjesta? Nemamo. Nemamo. Ne, sve sobe su nam rezervirane, tako da nemamo ni mi mjesta. Hvala vam lijepa na razgovoru, evo, i naravno puno uspjeha u kuhanju kada dođete kao šećer na kraju, kako smo rekli, ove manifestacije. Poštovani gledatelji, nadamo se da smo i vas zainteresirali sa ovim informacijama koje smo podijelili sa vama i naravno pozivamo vas da uz emisiju Impuls razvoja budete za tjedan dana, jer tada ćemo vam donijeti i one prve informacije, prve slike i dojmove sa hedonista.